Dragi učenici, dobar vam dan! Dobro došli u video lekciju iz geografije u četvrtome razredu. Moje ime je Tvrtko Pleić i vodit ću vas kroz temu prostorni aspekti bolesti i utjece globalizacija. Nakon ove video lekcije, učenik razlikuje prostorni aspekt i navodi primjere endemije, epidemije i pandemije. Također, analizira prostorni raspored i širenje određenih bolesti u svijetu u uvjetima globalizacije, te obrazlaže značenje i ulogu izobrazbe WHO-a i liječnika bez granica na suzbijanje bolesti. Za današnji rad pripremite bilježnicu, olovku i pristup internetu. Video lekciju možete zaustaviti u svakome trenutku. Za početak ponovimo što je zdravlje prema definiciji svjetske zdravstvene organizacije. Što je globalizacija? Kako je globalizacija pomogla povećanju broja socijalnih kontakata? Zdravlje je stanje potpunoga fizičkog, duševnog i socijalnog blagostanja, a ne samo odsutnost bolesti i znemoglosti. Globalizacija je proces povezivanja svijeta, na društvenoj, političkoj, gospodarskoj i kulturnoj razini. Globalizacijom su socijalni kontakti omogućeni virtualno, društvenim mrežama, ali je globalizacija omogućila i veću pokretljivost ljudi usred razvoja prometa, koje je tako omogućilo i stvarne kontakte u živo, bilo zbog razonode ili zbog posla. Na stranici bit.ly kosa crta covidvl promotrite distribuciju oboljelih od bolesti COVID-19 u posljednjih 28 dana. U kojim prostorima nema oboljelih? Iznesite svoju pretpostavku zašto je tomu tako. U kojim prostorima je velika frekvencija oboljelih? Iznesite svoju pretpostavku zašto je tomu tako. Kada govorimo o prostornom aspektu bolesti, posebice zaraznih bolesti, razlikujemo tri pojave. To su endemija, epidemija i pandemija. Endemija zauzima najmanji prostor. Epidemija zauzima veći prostor, a pandemija ima najveći prostorni obuhvat. Pojam endemija dolazi od grčke riječi endemos. Ono označava među ljudima ili domaći. Endemija je bolest među određenom populacijom, na određenome prostoru u neodređenome trajanju. Primjeri endemskih bolesti su trbušni tifus koji se javlja u državama bez odgovarajuće infrastrukture i kanalizacije, tularemija koja se javila na sjevernoj poluci i česta je u doba rata javlja se kao posljedica klimatskih promjena te je povezana s povećanom pojavom divljih glodavaca, budući da se prenosi sa životinje na čovjeka, a denga je bolest tropskih područja koju prenose najčešće komarci, a očituje se vrućicom, glavoboljom, bolovima u mišićima i očnim jabučicama. S pomoću IKT-a i drugih dostupnih pouzdanih izvora znanja, Proučite endemske bolesti trbušni tifus, tularemiju i dengu i ukratko ih opišite u svoje bilježnice. Pojam epidemija opisuje naglo oboljevanje većega broja ljudi od zarazne bolesti u kratkome razdoblju. Izvor epidemije nalazi se izvan područja koje zahvati, odnosno bolest je unesena izvana. Jedan od najboljih primjera epidemije je primjer epidemije španjolske gripe, koja se pojavila nakon Prvog svjetskog rata i koja je u tri vala poharala svijet. U ta tri vala umrlo je između 50 i 100 milijuna ljudi. Proučite materijal na poveznici bit.ly crta kuga -hz -jz. Posebno proučite preporuke za putnike. Pronađite s pomoću dostupnih izvora podataka i IKT-a primjere specifičnih bolesti kojima se osoba može zaraziti na putovanjima, te kako to prevenirati. Pandemija označava širenje bolesti na velika prostranstva, to jest na više država, cijeli kontinent ili cijeli svijet. Od početka ovog tisućljeća zabilježene su dvije velike pandemije to je ona svinske gripe koja je započela 2009. te pandemija bolesti COVID-19 koja je započela u proljeće 2020. godine. I endemija, i epidemija, i pandemija su zarazne bolesti. One se brzo šire uslijed velikog broja tjelesnih i socijalnih kontakata koji se ne mogu izbjeći. One mogu nestati tako što će stvoriti organizam otpornost na oboljenja ili razvojem medicine i tehnologije gdje je najveći doseg cijepljenja. Proučite dodatno još brošuru na poveznici bit.ly kosa crta brosura hzjz. Više ste puta tijekom srednjoškolskog obrazovanja ustvrdili da je svijet povezan na svim područjima. Uslijed te povezanosti, ljudi su sve više prostorno pokretljivi. Time se mogu i lakše i brže prenositi bolesti iz jednoga u drugi prostor. Upravo zbog toga potrebna je suradnja država i ljudi u očuvanju zdravlja čovječanstva. Upravo na tome tragu, na poveznici bit.ly kosacrta jar aids2, pročitajte tekst o povezanosti AIDS-a i svjetskog nogometnog prvenstva u republici južnoj africi 2010. godine objasnite zašto ni tada ni danas aids nije samo afrički problem također istražite kad je prvi put u hrvatskoj zabilježen slučaj zaraze koronavirusom i odakle je zaražena osoba prenijela zarazu objasnite širenje bolesti covid-19 u kontekstu uvjeta globalizacije. Kako se svijet povezuje i radi očuvanja zdravlja čovječanstva, ustanovljena je i svjetska zdravstvena organizacija. Svjetska zdravstvena organizacija poznata je još i pod nazivom World Health Organization ili WHO. Ona je osnovana kao dio Ujedinjenih naroda 1948. godine, a jedan od glavnih inicijatora osnutka svjetske zdravstvene organizacije bio je i hrvatski liječnik i znanstvenik Andrija Štampar. On je ujedno bio i prvi predsjednik Skupštine svjetske zdravstvene organizacije. Glavni cilj svjetske zdravstvene organizacije je postizanje najviše razine zdravlja stanovništva u svijetu. Pogledajte promotivni video WHO-a na stranici bit.ly kosa crta vl duplo te izdvojite najvažnije ciljeve VHOA a u svoje bilježnice. U svjetsku zdravstvenu organizaciju važnu ulogu imaju i liječnici bez granica. Oni su osnovani 1971. a njihovo sjedište nalazi se u Ženevi. Njihov cilj je medicinska pomoć ugroženim skupinama ljudi u nerazvijenim prostorima, a liječnici bez granica upravo zato idu u različite prostore, posebice one koji su pogođeni ratom. Oni pritom zadržavaju neutralnost i neovisnost i vrše pritisak na odgovorne kako bi se sačuvalo zdravlje stanovništva. U zaštiti zdravlja stanovništva važno je i educiranje. Stoga se provode različite kampanje u nerazvijenim prostorima, posebice u Africi. U Africi provode se kampanje koje promoviraju higijenu, ali i kontracepciju koja ne zaspriječava samo neželjenu trudnoću, već spriječava i prijenos spolnih bolesti. Važna je i izobrazba liječnika. Primjerice u prošlosti pokret nesvrstanih omogućavao je fakultetsko obrazovanje za potrebna medicinska zanimanja u državama trećeg svijeta koje su mahom bila nerazvijena. Također, Važna su i strana ulaganja u zdravstveni sustav, međutim velike sile to ponekad čine kako bi utjecale na vlast u nekim nerazvijenim državama i time ostvarili veći utjecaj naspram nekih drugih vele sila. Posebice se u recentnom razdoblju pojavio ulagački dio zemalja takozvanog Brica, odnosno Brazila, Rusije, Indije i Kine u zemlje Afrike. Također, važna je pomoć stranih liječnika dogovorima, volontiranjem i drugim, kako bi zapravo prenijeli svoje znanje, ali i djelovali na terenu. Za kraj, ovdje je i dva zadatka kojima ćete primijeniti današnje usvojeno znanje. Koristeći se IKT-om navedite primjere endemije, epidemije i pandemije, neovisno vremenu kad su se dogodile. Opišite jesu li izazvale demografske gubitke. Objasnite mogućnost suradnje država u suzbijanju bolesti i kritički se osvrnite na borbu međunarodne zajednice protiv pandemije bolesti COVID-19. Došli smo do kraja današnje video lekcije. Sve vas lijepo pozdravljam, do sljedećeg susreta.